Prava pjesma. Nisam ti nešto pričao. Čekaj. Zašto je bilo? Ono, znaš ono što ja sa njom hodam? Da, šta je bilo? Ufetio sam je sa drugim i to sa nekim iz Njemačke. Pa što si rekao sa mi Njemcu? Pa, nisam ništa rekao, znaš pa ja ne znam njemački jezik. Pa jes. To ću. Onda, gdje ti mi odbere? Tvoje mame, sad se će ti zane, ne hvaliti ništa.